Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Na početku ovotjedne emisije Vjera i nada, prije svega vam želim sretan Božić u ime cijele ekipe emisije. Da vam ona istinska radost i mir Božića zahvate vaša srca. Mi ćemo i ove godine, ovom i idućom emisijom, vaše domove natapati božićnim pjesmama. Jer kako je veliki ljubitelj božićnih pjesama fra Bonaventura Duda rekao, ovako raspjevan Božić dvostruka je propovjed, dvostruka kateheza. Naše božićne pjesme uistinu majstorski, tako nenametljivo i tako spontano pripovjedaju i propovjedaju i snažno se srca doimlju. A najbolje se pjevaju u zboru veliku, kako bi rekao psalam. Stoga su izvrstan izraz zajedničarenja u radosti vjere, u sreći nade i plamenu ljubavi. Zbog epidemije koronavirusa iz naše arhive prikupili smo snimke božićnih pjesama velikih zborova i pozivamo vas da i vi zapjevate te da zajedničarimo u radosti vjere, sreći nade i plamenu ljubavi. Thank you.
sada do Betlema grad. Radost nam se dogodi, Mesija se porodi. Radost nam se dogodi, Mesija se porodi. Betlemu vidimo, Mesiju vidimo, anđeli nas zovu vidjet radosno. Svaki što imate Isusu nek dade, ali čista srca žar, najdraži je njemu dar. Ali čista srca žar, najdraži je njemu dar. Jutro se spremimo, Betlemu krenimo, jutro, jutro hajmo dare svoje dajmo Mesiji. Jutro, jutro hajmo dare svoje dajmo Predragi, radujmo se jer nam se danas rodio naš Spasitelj. I ne smijemo biti žalosni danas kad slavimo rođendan života. Gospodin je uništio strah od smrti i obradovao nas obećanjem da će nam dati vječni život. I nek se nitko ne odvaja iz ove radosti. Svi imamo jedan jedini razlog općeg veselja. Naš je Gospodin uništio grijeh i smrt. I kao što nikoga nije našao bez grijeha, tako je došao da nas sve spasi. Nek se raduje pravednik, jer se približuje pobjedi. Nek se veseli i grešnik, jer je pozvan na oproštenje. Neka kliče od radosti i nekršteni, jer je pozvan na život. Stoga svucimo staroga čovjeka s njegovim djelima i odrecimo se putenosti, kad smo već postali dionici Kristova rođenja. Iz govora Svetog Lava Velikog Pape. Oh.
Radi bogatstva hrvatskih pučkih božićnih pjesama, fra Bonaventura Duda govorio je kako imamo naš hrvatski božićni oratorij, koji bi mogao nositi naslov Svijeta razveselitelj. Budite ponovno s nama u ovom božićnom oratoriju i za tjedan dana, s kojima ćemo započeti i novu godinu. Do tad, lijepi pozdrav!